Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Banane, vanilija i čokolada skladna su kombinacija koju predstavljam u današnjem receptu. Iznimno ukusne banana kocke pravi su užitak za sve ljubitelje dobrih kolača. Napravljene su od 3 sloja, finog domaćeg biskvita, kreme od vanilije punjene bananama te čokoladne glazure na vrhu. Sve zajedno čini atraktivnu slasticu koja garantirano nestaje u trenu. Sve detalje kako napraviti ove fine banana kocke možete pogledati u minutama koje slijede. Za kremu trebamo mlijeko, prašak za puding od vanilije, brašno, jaja, šećer, vanilin šećer, maslac, naranču te naravno banane. U posudu za miješanje razbit ću jaja. Ubacit ću unutra šećer i to ručno izmiješati. Zatim ću unutra dodati prašak za puding od vanilije i nastaviti s miješanjem. Povucite smjesu za puding sa rubova. Dobro sve izmiješajte i kad ste dobili jednoličnu smjesu, unutra dodajte brašno. Možete odmah dodati i vanilin šećer. Ponovno miješajte. Smjesa postaje gusta, te svakako pazite da unutra ne ostanu grudice. Unutra ćemo dodati 12 žlica mlijeka da razrijedi smjesu. Slijedi završno miješanje. Dobro izmiješajte smjesu da svugdje bude ravnomjerne gustoće. Ostatak mlijeka izliću u posudu na štednjaku. I uključiti da zavrije. Mlijeko je zakipilo, stavljam ga sa strane. Samo da isključim štednjak. Tako. Još jedanput prije sipanja promiješajte smjesu, a onda je dolite u mlijeko. Miješajte cijelo vrijeme. Kad ste dodali cijelu smjesu, vratite kremu nazad na štednjak i kuhajte još 1 minutu. Krema će se dodatno zgusnuti. Sad je već malo jače treba miješati. Isključit ću štednjak. Evo ga. Krema je gotova. Maknut ću je sa strane da se ohladi. Za biskvit trebamo jaja, brašno, šećer, mljevene orahe, prašak za pecivo i kakao. Za početak razdvojit ću bjelanjke od žumanjaka. Od bjelanjaka ću napraviti snijeg, a žumanjke ću za sada maknuti sa strane. Snijeg od bjelanjaka je gotov. Malo ću ga istresti i stavljam ga sa strane. U žumanjke ću dodati šećer i njih pjenasto umutiti. U pjenasto umiješana jaja dodajem brašno i prašak za pecivo i nastavljam miješati. U smjesu dodajem mljevene orahe i kakao. Ovo je dosta gusta smjesa pa se nemojte iznenaditi.
U izmješanu smjesu sada ćemo dodati bjelanjke. Bjelanjke dodajte u malim količinama i ručno umiješajte u smjesu. Budući da je smjesa gusta, na početku se dosta teško miješa. Ali kada dodamo više bjelanjaka i to će biti lakše. Dodat ću novu količinu bjelanjka. Sada se već puno lakše miješa. Dodala sam sve bjelanjke i biskvit je sada postao prozračan. Pogledajte kako lagano žlica prolazi kroz njega. Sve je spremno za pečenje. Namastit ću protvan sa maslacem. Namastite dobro i rubove. Sve ću još pobrašniti. Evo ga, protvan je spreman. Izlit ću smjesu za biskvit. Neka je bude ravnomjerno po cijelome protvanu. Zagladite je sa žlicom da bi biskvit bio što ravniji. Sad ćemo sve staviti u pečnicu. Biskvit se peče u zagrijanoj rerni na 180 stupnjeva 20 minuta, a onda ćemo ga provjeriti sa čačkalicom. Prošlo je 20 minuta. Provjerit ću da li je biskvit pečen. Biskvit je savršeno pečen. Ostavljamo ga da se ohladi na sobnu temperaturu. Ohlađeni biskvit natopit ću sa čokoladnim mlijekom. Umjesto čokoladnog mlijeka možete koristiti obično mlijeko, rum ili bilo kakav sok. Natopite i rubove. Ostavit ću biskvit sa strane da se mlijeko dobro upije. Sad ćemo završiti našu kremu. Pjenasto ćemo umutiti maslac. U umučeni maslac dodat ću dio kreme i to sjediniti. Kremu dodajte postepeno da se dobro umuti. Krema se dobro sjedinila i spremna je za stavljanje preko biskvita. Narezat ću naranču na pola i iscijediti je. Narančin sok upotrijebit ću za natapanje banana kako bi ostale lijepog svjetlog izgleda. U istu svrhu može se koristiti i limun, ali blaži okus naranče puno bolje se slaže sa ovim kolačem. Prebacit ću sok u posudicu da mi bude lakše. I sad ću oguliti i narezati banane. Bananu narežite po dužini po pola. Sad ću banane natopiti sa narančinim sokom. Nemojte ih zaliti ni previše ni premalo. Prebacit ću i drugu turu, te također zaliti i njih. Sve je spremno za stavljanje kreme i banana na biskvit. Podijelite kremu na 2 jednaka dijela. I polovicu prebacite na biskvit. Razmažite kremu. Povucite je do rubova. Zagladite je da svugdje bude jednake debljine. Sad ćemo staviti banane. Lagano utisnite.
Budući da su predugačke, narezat ću banane i nastaviti red. Evo, stale su kao salivene. Banane su postavljene. Višak ćemo naravno pojesti. I sada možemo nastaviti sa stavljanjem kreme. Izbacite je van iz posude i dobro razmažite kako biste prekrili banane. Svakako vodite računa da popunite praznine. Tako će naše banana kocke dobiti lijepi kompaktni izgled. Kad ste nanijeli kremu, sve lijepo zagladite, kako bi kolač bio spreman za završnu čokoladnu glazuru. Kolač ću sada na kratko staviti u frižider. Za glazuru trebamo tamnu čokoladu, mlijeko i ulje. Otopit ću čokoladu na pari. Prvo ću je natrgati na manje komade. Ubacit ću mlijeko i ulje i uključiti štednjak. Kad voda ispod zakipi, čokolada će se početi topiti. Čokolada se počela topiti, treba je miješati cijelo vrijeme. Sve se lijepo povezalo. Evo ga, gotovo je. Isključujem štednjak. Mičem čokoladu sa strane. I još ću je malo promiješati. Baš je lijepa i sjajna. Sada ću staviti glazuru preko kolača. Sipajte pažljivo i ravnomjerno rasporedite po cijeloj površini. Ako su negdje ostale rupe, popunite ih sa žličicom. Sve još malo zagladite. Evo ga, naše banana kocke su spremne. Ostavit ću glazuru da se stvrdne na sobnoj temperaturi. I nakon toga kolač ide na hlađenje 3 sata u frižider. Banana kocke su se ohladile, a ovako narezane i poslužene izgledaju vrlo primamljivo. Pa da vidimo kakve su. Moram priznati da su jako fine, a posebno mi se sviđa što se krema topi u ustima. Okus banana odlično se slaže sa kremom od vanilije, pa djeluju kao stvoreni jedno za drugo. Biskvit je ukusan i mekan zahvaljujući čokoladnom mlijeku kojim smo ga natopili, a čokoladna glazura na vrhu svemu daje završni finiš kakav se samo može poželjeti. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale recepte iz naše kuhinje potražite na web stranici receptura.com. Bye!